Radost mladosti. Radost mladosti. Emisija Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II. Hvala Isusi Marija, dragi slušatelji Radija Marije, dobrodošli u još jednu emisiju Radost mladosti. Moje ime je Marija, a sa mnom je danas u studiju Antonio Topalović. Onima koji nas redovito prate, poznato je da s našim današnjim gostom često razgovaramo o obrazovanju mladih, važnosti cjelovitog razvoja mlade osobe, ali i mjerama zaštite djece i mladih. Naime, Antonio je djelatnik Centra za mlade Ivan Pavao II, odgovoran za program Mladi za mlade, te je student završne godine Filozofskog fakulteta u Sarajevu na odsjeku za pedagogiju. Danas ćemo razgovarati o još jednoj važnoj temi, koja postaje sve aktualnija u svijetu, ali i kod nas. To je vršnjačka edukacija. Što je vršnjačka edukacija, koje su njene prednosti, te tko može biti vršnjački edukator, otkrit će nam Antonio u našem razgovoru, koji slijedi nakon glazbene stanke. Svojega i posla nam duha posinstva koji sad kliče u nama. Grijeh je porazio, smrt je pobjedio, slobodni sad pjevamo. Isus je živ, on kraljuje. Isus je živ, on vlada. Isus je živ, on kraljuje. Isus je živ, više nismo robovi grijeha, nego sinovi i kćeri Božje. Zbog Tvoje pobjede postali smo pobjednici u svemu, nazidani na temelju apostola i proroka. Zbog Tebe smo uvijek glava, nikad rep, uvijek iznad, a nikad ispod. Slobodni i otkupljeni, spašeni, preporođeni sinovi, baštinici, proroci, kraljevi i svećenici, izbavljeni iz vlasti tame. Ja više nisam rob, nego si. Ako i sinom najbaštini,
Dragi slušatelji, dobrodošli natrag u emisiju Radost mladosti. Danas razgovaramo o vršnjačkoj edukaciji i osobinama vršnjačkog edukatora. S nama u studiju je Antonio Topalović, djelatnik Centra za mlade i student završne godine Filozofskog fakulteta na Odsjeku za pedagogiju. Antonio, dobrodošao u studiju Radija Marije. Draga Marija, bolje vas našao. Evo, kako sam spomenula, naša današnja tema jeste o vršnjačkoj edukaciji. Na samom početku, možeš li naše slušatelje upoznati što je to zapravo vršnjačka edukacija, odnosno tko je vršnjački edukator? Evo, hvala vam puno za ovo pitanje, za ovu temu, dakle da o njoj malo razgovaramo. Nekako, vršnjačka edukacija je pojam koji se javlja unazad nekih, dakle, intenzivno od nekih 30 godina. Dakle, razvojem suvremenog obrazovanja se promišlja o tome da mi nastojimo doći do djece, do mladih, dakle do svih onih kojima je obrazovanje kao takvo potrebno. I negdje, evo, mi u pedagogiji razlikujemo tri vrste obrazovanja, dakle formalno, neformalno i informalno. Tako da negdje formalno obrazovanje je dosta kruto i teško je pristupiti promjenama unutar njega. Ali evo, mi negdje tu vidimo izvrsnu priliku, a to je neformalno obrazovanje. Dakle, neformalno obrazovanje nam nudi mogućnost, dakle, da razvijamo neke svoje predispozicije, neke svoje vještine, umijeća, znanja iz nekog određenog područja. I evo, tu nekako uvijek nam može svakako biti nastavnik ili neka druga odrasla osoba kao pružatelj te usluge, odnosno kao osoba koja nam prenosi neke informacije. S druge strane, evo, javlja se problem, odnosno pitanje, javio se u prošlosti, ali i dan danas, što ćemo s temama koje su nekako možda daleke odraslima? Znate, kad mi razgovaramo o, ne znam, nija, o pitanjima svakodnevnice, dakle o tome što je nama teško u školi, što nas čini, što nas tišti u svakodnevnici i slično, dakle, tad kad imam neku odraslu osobu, ona može dobro to učiniti bez dalje. Dakle, stvarno može voditi jako lijep razgovor. Ali s druge strane, ako imamo nekog vršnjaka, dakle osobu sličnih ili evo približno sličnih godina kao osoba koja prima tu uslugu, dakle, tu govorimo o vršnjačkoj edukaciji. Dakle, o fenomenu koji se javlja kao posebna grana, dakle poseban odnos, sam reći pedagoški odnos između vršnjaka, odnosno osoba sličnih ili istih godina, gdje se evo događa neki proces učenja i poučavanja. I to je, evo, pokazalo se jako, jako značajno. Dakle, u prošlosti, naravno, mi već u antici imamo prve neke oblike vršnjačke edukacije. Dakle, Sokrat je, odnosno evo, više Platon je sa svojim učenicima koji su bili približno sličnih godina čak kao on, neki čak i stariji od njega, evo, pokušao dijeliti svoju filozofsku ideju, neke svoje misli. Tako da, sam fenomen vršnjačke edukacije nastaje zaista jako davno, dakle, već u antici imamo prve neke zabilježene nalaze, ali, dakle, unazad nekih 30 godina, dok evo u Bosni, možemo govoriti na nekih 10 do 15 godina, vršnjačka edukacija zauzima jako važno mjesto u samom procesu neformalnog obrazovanja mladih. Ono što je, možemo reći, i dobro, ponekad možda i nije dobro, je da često vršnjačka edukacija zauzima glavno mjesto. Dakle, ne važna, ali ja svakako nisam pobornik toga da mi trebamo izuzeti odnos odraslih prema djeci i mladima. Dakle, jako važno da imamo odrasle osobe koje vode vršnjački edukator. Dakle, vršnjački edukatori posjeduju određena znanja, određene informacije i koje dijele, dakle, s drugim ljudima, ali isto tako, s druge strane, važno je da oni imaju pomoć od neke odrasle osobe. Zato što, evo, znate,
kad imamo 15 godina i vi i ja, ja mogu imati neke informacije koje ću prenijeti. Ali ono što dobijem od vas s druge strane, to možda neću znati kanalizirati kao evo, neku svoju vrijednost, kao nešto što trebam prihvat. Tako da je tu jako važno da imamo dakle, određenu pomoć, podršku odraslih koji rade sa vršnjačkim edukatorima. Tako da vršnjačka edukacija je nekako stvarno zanimljiv fenomen. Razvija se, dakle, čak i u Bosni i Hercegovini, dakle, puno organizacija pristupa vršnjačkoj edukaciji. I ono što me posebno raduje i veseli je da puno čak osnovnih škola ili evo čak srednjih škola koristi vršnjačku edukaciju kao primjer čak i formalnog učenja. Dakle, evo možemo prepoznati na univerzitetima su postojali ili postoje demonstratori. Dakle, to su osobe koje imaju isto godina kao i studenti, koji pomažu njima da evo zajedno nešto nauče, da prenesu neke informacije, da pomognu pri rješavanju nekih problema. Tako da je to nije novina, ali dakako jest vrijedno govora i vrijedno evo puno promišljanja o tome kako unaprijediti samu vršnjačku edukaciju. Poznato nam je nekako da vršnjaci imaju središnje mjesto u odrastanju mladih. Međutim, za vršnjačku edukaciju nije dovoljan samo opušten prijateljski stav vršnjačkog edukatora. On zapravo mora posjedovati određena znanja, odnosno vještine. Koje su to kompetencije koje treba posjedovati vršnjački edukator? Naravno, kad polazimo dakle, iz naše odgovornosti, iz neke etike odgojno-obrazovnog rada, važno je da mi idemo spremni u susret s drugim ljudima. Dakle, da mi, da ja, da vi znamo što činimo kad dolazimo u susret sa djecom i mladima. I negdje tu se javlja problem, dakle, evo, ta djeca koja jesu vršnjački edukatori, oni su mladi. Dakle, tu je negdje važno razvijati određene zaista kompetencije, vještina, znanje u različitim smjerovima. Dakle, ja sam negdje podijelio u 4 segmenta ono što je važno za jednog vršnjačkog edukatora. Ovdje govorimo o perspektivi Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II, gdje evo imamo kršćansku predispoziciju samog djelovanja vršnjačkih edukatora. Tako da nekako prvo područje koje je važno da se razvija kod vršnjačkih edukatora je dakako područje osobnog i kulturnog identiteta. Dakle, ovdje bi trebalo ponuditi sadržaj koji će pomoći u osvješćivanju informaciji koja se odnosi na procese osobnog razvoja, dakle na govor o identitetu, o smislu života, religioznosti i slično tome. S druge strane imamo područje rasta u vjeri. Dakle, na ovom je području potrebno ponuditi sadržaje koji će pomoći budućim vršnjačkim edukatorima kako bi razumjeli i prihvatili život kao dar. Dakle, život kao nešto što trebamo razvijati, čemu trebamo pristupati sa odgovornošću. S treće strane možemo govoriti o području poslanja i misije. Dakle, ovdje je važno da znamo koja je naša uloga. Dakle, da vršnjački edukator kad ide u susret sa djecom i mladima zna što treba učiniti. Dakle, da zna zašto je on tu. Dakle, on nije tu jer evo neko je rekao, neko je kazao, on treba biti tu. Ne. Dakle, on zaista treba imati jasnu intenciju svog djelovanja. Dakle, ja sam ovdje jer želim podijeliti to s vama. Ja sam ovdje jer želim nešto naučiti od vas i slično tome. I negdje na posljedku, dakle, evo ništa manje važno je, dakle, to su pedagoško-metodičke kompetencije, odnosno znanja. Dakle, važno je da mlade osobe poznaju osnovne procese učenja, da znaju kako pristupiti prezentiranju, kako pristupiti konfliktu unutar grupe. Dakle, evo, niz je tih određenih kompetencija i znanja koje je važno posjedovati i razvijati kako bismo znali i mogli pristupiti samom odgojno-obrazovnom procesu koji ne mora biti formalan. Dakle, evo, govorimo o neformalnom kontekstu, ali je važno da znamo. Dakle, važno da znamo što možemo očekivati od djece u kojoj dobi. Dakle, nije isto pristupiti djeci sa 8 godina i pristupiti djeci sa 15, 16 ili 25 godina. Dakle, važno je poznati osnovne razvojne procese kod djece s kojima radimo. Tako da nekako vršnjačka edukacija, ako se možda na prvu čini kao nešto jednostavno, nešto što je ono ad hoc se čini, ne mogu se složiti s tim. Dakle, vršnjačka edukacija zaista jest jedan fenomen kojim se treba pristupiti sistematično. Dakle, uvijek naravno mi možemo reći vršnjački edukator može biti svatko i ok, uzmemo neko dijete, pošaljemo ga u školu, drži radionicu. Ta radionica čak može biti dobra, ali evo, to je slučajnost, dakle nije to pravilo. Dakle, da je važno rad dakle, na razvoju ove 4 područja kod mladih vršnjačkih edukatora kako bismo zaista imali jednu pravu sliku, jednu pravu ulogu vršnjačkog edukatora. Tako da nije jednostavno, dug je to proces. I evo ono što evo otvara mogućnost istraživačima i znanstvenicima, pogotovo na našem području, dakle samo proučavanje vršnjačke edukacije, neke vršnjačke podrške u odgojno-obrazovnom procesu. Tako da evo, puno toga je nekako tu stavljeno i puno toga je o čemu bismo trebali evo dakako razgovarati u sadašnjosti i u budućnosti i razvijati, pogotovo u nevladnim organizacijama, jer neformalno obrazovanje zaista jest prostor i mjesto gdje mi najviše radimo.
Evo vidimo da vršnjačka edukacija zapravo može biti odlična dopuna formalnom obrazovanju, nikako naravno zamjena formalnom obrazovanju kako si to spomenuo u uvodnom dijelu, nego zapravo kao nešto što nadograđuje, odnosno možda na neki drugi način pojašnjava određene stvari. U kojim područjima, odnosno tematskim oblastima može djelovati vršnjački edukator? Pa upravo to, dakle, formalno obrazovanje, dakle, temeljno obrazovanje koje svakoj osobi pripada i svaka osoba treba. Dakle, mi ne želimo neformalnim obrazovanjem negirati formalno obrazovanje. Mi želimo nekako dopuniti ga, učiniti ga pristupačnijim možda u kontekstu koji je jednostavniji za djecu i mlade. A formalno obrazovanje ima svoje zadatke, svoje ciljeve, svoje forme i one, evo, možemo govoriti o njihovim dobrim stranama i njihovim lošim stranama, ali evo načelno moj stav je da naše formalno obrazovanje je ok, dakle nije najbolje na ovom svijetu, ali nije tako ni loše. Dakle, sasvim solidno, naravno uvijek ima ogroman prostor za razvoj, ali ok. E sad, mi kao nevladine organizacije u smjeru neformalnog obrazovanja vidimo što je potrebno, gdje je potrebno dopuniti. Dakle, da vidimo gdje škola nije mogla ili nije htjela ili nije trebala činiti nešto i hajmo mi sad tu nešto učiniti. Tako da područje djelovanja vršnjačkih edukatora je zaista različito. Dakle, govorimo o različitim dobima. Prvo, dakle, mi možemo raditi sa djecom koja su u osnovnoj školi, sa učenicima srednjih škola, sa studentima, sa odraslima. Tako da, evo, dob je jako bitna kategorija o kojoj prvenstveno treba govoriti. A s druge strane, tematska područja. Nekako, centar za mlade djeluje u različitim segmentima. Dakle, možemo govoriti o prvenstveno pastoralnim projektima. Dakle, projektima koji su direktno povezan sa župnom zajednicom ili razinom nadbiskupije, dakle vršnjački edukatori koji mi najčešće zovemo animatori, dakle animatori su jedna specijalizirana vrsta vršnjačkih edukatora o kojoj smo već govorili, oni djeluju na način da organiziraju različite aktivnosti za mlade u svojim župnim zajednicama, školama ili nadbiskupiji, odnosno biskupiji, što je izvrstan početak, ajmo reći, jednog pristupa vršnjačkoj edukaciji. S druge strane, mi govorimo također, odnosno evo činimo svakodnevno, stavljamo vršnjačku edukaciju u službu mira i pomirenja i međureligijskog dijaloga. Dakle, jako važan segment, jako dobro prolazi danas, dakle, ako vršnjaci zaista vole čuti iskustvo drugih mladi koji su sličnih ili istih godina kao oni. Zato što, evo, znate, mi kad odrastamo, dakle, poći ću od sebe, jako često znamo onako žargonski rečeno filozofirati, jako znamo puno teorija, jako znamo puno nekih informacija koje su važne, dakako, ali kad dođete u razred, nisu one nužne. Dakle, dijete ne mora znati 5 posljednjih enciklika Pape Franje. Dakle, nije to nužno. Ali kad dođe dan vršnjak koji podijeli svoje iskustvo kako je njem bilo lijepo, kako je on upoznao nove prijatelje iz različitih gradova Bosne i Hercegovine, kako je posjetio različite institucije, dakle, taj dojam koji dobivamo puno, puno jači, ostavlja puno jači dojam na same učenike i samu djecu. Tako da, pored pastoralnih i međureligijskih projekata, Centar za mladi djeluje, odnosno koristi vršnjačku edukaciju i u području socijalnih aktivnosti, dakle u području volonterizma, medijske pismenosti, korištenja društvenih mreža kao takvih. Također nekako mi koristimo vršnjačku edukaciju u radu sa posebnim skupinama unutar crkve, dakle kao što su ministranti, krizmanici, propričesnici. Tako da je zaista veliki niz aktivnosti gdje mladi mogu da rade. Ono što bih negdje posebno izdvojio, a Centar za mlade također koristi tu tematiku, je dakle područje prevencije ovisnosti. Negdje primarno na zapadu vršnjačka edukacija se zaista najviše koristi u kontekstu prevencije ovisnosti. Jer znate, opet, kad velika odrasla osoba govori o ovisnosti, previše uđemo u teorije, previše uđemo u neke činjenice, ali evo, djeci mladima nije to nužno i nije im potrebno kao takvo. Tako da jedno iskustvo koje mlada osoba donese sa sobom, koje ne mora biti savršen. Dakle, mi od svojih vršnjačkih edukatora ne zahtijevamo savršen pristup. Dakle, savršenu dikciju, savršene vještine prezentiranja, savršenu didaktičku pripremu. Dakle, to je važno u neku ruku da mi to radimo na tome. Ali opet, mlada osoba kad dođe pred razred treba da pokaže sebe. Dakle, da pokaže ono što ona jest. Dakle, ne činjenice koje znam. Činjenice su super i treba ih znati. Ali pokazuje sebe, dakle živi one vrijednosti, pokazuje vrijednosti koje on upravo živi. Tako da je to jako važno i evo ja svaki put ohrabrujem također moje kolege, naše vršnjačke edukatore, da zaista pokušaju ponijeti sebe u tu radionicu. Dakle, da ponesu i svoje emocije, da ponesu, i ako ih nešto povrijedi, da to kažu. Dakle, da kažeš povrijedilo me to što me ne slušaš. Dakle, da budem nekako tu cjelovit. A evo odrasli jako često znaju malo manipulirati sa svojim osobnim emocijama, pa evo, donesu možda najbolju verziju sebe u taj razred, što nije uvijek
nije uvijek najbolje. Jer znate, kad govorimo o nekim možda porocima ili slično tome i dobijemo model osobe koja je savršena pod navodnicima, koja je, ponaša se sasvim pristojno u svakom segmentu svog života, koja nema nikakve poroke i slično tome, onda mlade osobe to kad slušaju reći će ono, ok, ova osoba ne radi ništa u svom životu. S druge strane, kad imate vršnjaka koji živi život prosječnog tinejdžera, živi okolnostima kao što žive učenici i trudi se biti dobar, trudi se živjeti zdravo, trudi se imati dobre kontakte među ljudske odnose, to je puno življe svjedočanstvo i ostavlja puno veći trag na same mlade od onog pukog pričanja, pukih činjenica. Tako da evo, različita su područja djelovanja vršnjačkih edukatora, dakako. Evo, negdje smo u jednom trenutku spomenuli da vršnjački edukator zapravo ne može biti biotko. Kako se postaje vršnjačkim edukatorom? Vršnjački edukatori prolaze različite edukacije. Negdje Centar za mlade pristupa prvenstveno općem treningu za trenere. Dakle, trening za trenere je opet fenomen, odnosno, reći ćemo program, koji se javlja unutar nevladnih organizacija jako često. Dakle, mi na općem treningu za trenere učimo bazične stvari. Dakle, to su vještine prezentiranja, komunikacijske vještine, vještine vođenja skupine, vizualizacija, rješavanje konflikata i slično tome. Dakle, dajemo temeljna znanja koja su potrebna za odlazak u skupinu. Dakle, mi tu ne radimo nekakve specifične teme. Dakle, opći trening za trenere je zaista općenit. Dakle, zaista radimo općenito. I ono što je važno naglasiti, dakle, znanja koje steknu na općem treningu ne služe samo za njihovu vršnjačku edukaciju, već služe za druge njihove aktivnosti unutar života. Kad završi opći trening za trenere koji traje 3 dana, mi najčešće nudimo određene specijalizirane programe, a to su dakle godišnje edukacije, različiti moduli, gdje mlade osobe dakle prolaze trening iz određene oblasti kojom će se baviti, odnosno s kojom će raditi na terenu. Dakle, ako imamo međureligijske stvari, odnosno evo teme, prolazi se određena edukacija iz tih tematskih oblasti. Ako se bavimo krizmanicima, bavit ćemo se temama koje su povezane s krizmanicima. Tako da mi pored općeg pristupa bavimo se specijaliziranim tematskim pristupom, odnosno tematskim obrazovanjem naših vršnjačkih edukatora. I smatramo da su obje komponente nužne. Dakle, mi ne možemo pružiti samo tematsko znanje, dakle specijalizirano znanje, reći vi ste sad spremni za rad u učionici. Ali isto tako ne možemo dati samo opće znanje, već zaista potrebna ta sinergija između općeg i specijaliziranog tematskog znanja. Tek kad spojimo te dvije stvari, dobijemo jako dobrog, odnosno kvalitetnog vršnjačkog edukatora. I ono gdje ja vidim također prednost rada sa mladim, odnosno sa vršnjačkim edukatorima je trajna formacija, odnosno nužno je da mladi budu u trajnom kontaktu, odnosno evo da imaju komunikaciju, sa svojim koordinatorima, sa svojim supervizorima, kako bi podijelili evo neke svoje strahove, očekivanja, izazove na terenu i slično tome. Tako da proces same formacije je kontinuiran i mi ne možemo reći, e tu završava tvoj proces formacije. Ok, mi dodijelimo određeni certifikat nakon edukacije, ali sam proces formacije vršnjačkog edukatora je trajan. Dakle, koji je evo proces učenja za nastavnika, učitelja ili bilo koje drugo zanimanje koje se bavi s ljudima. Tako da važan je taj kontinuitet. I evo svakako Centar za mlade tijekom godine nudi 1 do 2 opća treninga za trenere plus veliki, dakle ogroman broj specijaliziranih seminara, treninga i edukacija koje su namijenjene za određene skupine, odnosno za rad s određenim skupinama. Evo, kada govorimo o vršnjačkim edukatorima, odnosno njihovom radu sa djecom i mladima, poznato nam je da postoje različiti izazovi. Koji su to izazovi zapravo s kojima se susreću vršnjački edukatori na terenu, konkretno kroz radionice sa djecom i mladima? Ja bih rekao da najveći izazov strah od neimanja autoriteta. Dakle, znate kad na treningu pitate šta je vas strah u budućem radu, on će reći svi, strah me da me nitko ne doživi ozbiljno. Ja tu uvijek kažem, odnosno ispričam primjere nekih ljudi koji, evo, imali su iste strahove i ti strahovi se nisu obznanili. Tako da mi danas imamo vršnjačke edukatore koji imaju 15 godina, koji rade sa mladima od 20, 25. Tako da taj strah od godina, dakle ja sam mlađi, mene niko neće slušati, zaista nema mjesta. I uvijek kažem, ako se ja dobro spremim, ako pripremim dobro radionicu koju trebam, ako sam siguran u to što znam, mene će svatko slušati. Dakle, bez obzira ima on 10 godina, 20 ili 50. S druge strane, ako se ja ne spremim, ako dođem onako na radioncu, tu će biti problem. Dakle, uvijek će biti problem. Tako da,
Izazov su dakle najčešći strah od gubitka, odnosno neimanja autoriteta, strah od prevelike skupine, dakle zaista vršnjački edukator se često prepadnu kad vide 50 ljudi. Dakle, to jest možda malo izazovno, mi se uvijek trudimo ponuditi nekako manje radionice u nekim sigurnijim okolnostima, ali evo svakako dođe trenutak kad ćete raditi sa 50-60 djece. Tad je isto važno zadržati autoritet. I ono što ja uvijek kažem, iako to možda malo nepedagoški zvuči, dakle osoba koja stoji je uvijek moćnija od osobe koja sjedi. Ja uvijek kažem svojim vršnjačkim edukatorima, kad govorite, uvijek ustanite, zato što će vas ljudi slušati. Dakle, vi ste moćni, vi ste tu jer imate nešto podijeliti s njima. Naravno, trebamo se pobrinuti da ne zauzmemo odnos nekog tlačitelja. Dakle, mi smo tu da podijelimo svoje iskustvo, svoje znanje, a ne da nekog kažnjavamo, maltretiramo i slično tome. Tako da evo, Centar za mlade dakako nudi trajnu formaciju i o sigurnosti djece, dakle o njihovoj sigurnosti dobrobiti, tako da je važno da vršnjački edukatori znaju i to. Dakle, mi smo tu da podijelimo ono što znamo, što smo čuli, što smo naučili, a ne da kažnjavamo. Također, mi tu nismo da preodgajamo. Dakle, mi za 45 minuta ne možemo nikog preodgojiti, ne možemo usati nikakve vrijednosti. Ali evo, možemo pokazati da, znate, evo, život se može živjeti kvalitetnije i bolje i ljepše i to je važno. Dakle, da pokažemo da može biti život ljepši od onog što to jest, odnosno što trenutno jest. I možda još pored navedenih što bi bio izazov, često izazov je dakako rad sa, evo, često radionice se rade u paru, što je dobar pristup i često se može dogoditi da se partneri koji izvode radionicu ne iskomuniciraju dovoljno dobro informacije. Tako da je važno prije svake radionice da oni sjednu, popričaju o tome tko će što činiti, na koji način i negdje u konačnici ključ svakog straha je u biti neprema. Dakle, ja ako se ne pripremim, sva što će se dogoditi. Ja ako se pripremim, ako sam stvarno siguran, svi strahovi će jako brzo nestati nakon početka. Tako da evo, to je važno i uvijek to govorimo. Dakle, pripremite se dobro za radionicu. Mi vas nećemo kazniti ako vi nešto zaboravite. Ok, ako zaboravite, dakle, ništa nije toliko važno da mora biti tu, ali je važno da se vi, dakle, nema sigurnosti bez pripreme. Dakle, vi kad se tek pripremite, imat ćete izvrsnu radionicu. Ako vi dođete, ono, znate, i često se događa to, edukatori koji rade 5-6 puta istu radionicu, sedmi put se ne pripreme. Već kažu, ja to znam, to je isto loš pristup. Dakle, svaki put se pripremamo kao da nam je prvi put. I to je evo recept, ja vjerujem, za negiranje svakog straha koji se moguće može pojaviti na radionici. Antonio, koliko iskustvo ovakvog načina rada pomaže kasnije u profesionalnom i privatnom životu mladoj osobi koja se odlučila biti vršnjačkim edukatorom? Ja bih rekao jako puno. Znate kako, dakle, evo moj trenutni izbor profesije, moje neko visokoškolsko obrazovanje je dakako bilo bigrano iz pozicije, odnosno iz iskustva vršnjačkog edukatora. Dakle, nekako da nije bilo svih tih iskustva, ja bih vjerojatno bio stomatolog ili arhitekt. Ovako sam pedagog i sretan sam s tim. I zašto to govorim? Dakle, kroz moje obrazovanje, evo u osnovnoj škole, pogotovo u srednjoj školi, učenici imaju različita zanimanja, interese i slično tome. A onda kad upoznate nešto, evo to je bila vršnjačka edukacija, kod mene prvenstveno kroz Framu, gdje sam dakle radio sa svojim vršnjacima različite teme, gdje sam razgovarao o svačemu nečemu. I onda sam evo došao do ideje, možda bi to moglo biti moje životno zanimanje. Ispostavilo se, evo ja zaista vjerujem, nadam se, kao dobar izbor. Tako da, bez obzira sa kojih studija dolaze, mladi su dakako poželjni da budu vršnjački edukator u našoj organizaciji, ali evo tu su uglavnom i najčešći ljudi koji studiraju neke društvene znanosti. Što je zaista jako dobro. Dakle, mi ako imamo studente koji studiraju socijalni rad, koji studiraju psihologiju, pedagogiju, politologiju i slične stvari, dakle oni kroz vršnjačku edukaciju, odnosno kroz sudjelovanje u projektima Centra za mlade, razvijaju svoje kompetencije koje su im važne za obavljanje njihovog budućeg zanimanja. Dakle, njih kao diplomate, njih kao pedagoga, psihologa, logopeda i slično tome. Tako da je to zaista izvrsna stvar. I kroz godine našeg djelovanja u Centru za mlade, kroz naše programe je prošlo jako puno mladih koji su bili vršnjački edukatori. I ja zaista, evo, volio bi možda jednog dana raditi neko istraživanje na tu temu, ali ono što sam, evo, laički promatrao i vidimo, da većina tih mladih se jako dobro snađe u svom životu. Dakle, većina njih nađe jako dobar posao i jako brzo nađu posao nakon završetka svog školovanja, što je dakako jedna od važnih stvari. Jer znate, kad dođete na radno mjesto bez dana volontiranja, bez ikakvog iskustva rada sa skupinom,
a nekako u 21. stoljeću komunikacijske vještine, odnosno kompetencije, su nužne. Dakle, informacijske kompetencije i komunikacijske kompetencije su nešto što čini pismenog današnjeg građanina. Ukoliko izostanu te dvije kompetencije, mi tu imamo već problem. A mladi ljudi kod nas, evo, možda malo manje razvijaju informacijsku pismenost, ali dakako rade na razvoju svojih komunikacijskih vještina, što ih čini jako, jako zanimljivim za buduće tržište rada. Tako da puno je tih pogodnosti koje mlade osobe mogu iskoristiti ukoliko se bave vršnjačkom edukacijom. Također, ono što je važno naglasiti, dakle, nije Centar za mlade jedina institucija koja koristi vršnjačku edukaciju. Dakle, niz je organizacija u Sarajevu, u svim drugim gradovima, Travniku, Zenci, Doboju i slično tome, gdje imamo organizacije koje, evo, nude programe za mlade. Važno je informirati se, važno je malo googlati, vidjeti što se nudi, što se može učiniti i iskoristiti to. Dakle, neće ništa pasti s neba, ali ukoliko mi pošaljemo neki mail, pokucamo na neka vrata, pitamo da volontiramo, da radimo na nekom projektu, sudjelujemo, ja vjerujem da će se u nekom trenutku ovo dogoditi neka prilika koju ćemo objeručke prihvatiti i iskoristiti najbolje kako za društvo, dakle kako za zajednicu, tako i za sebe. Jer nekako uvijek mi razvijajući, odnosno pomažući zajednici, pomažemo dakako i samom sebi. Evo, Antoniju, nekoliko puta smo spomenuli kako Centar za mlade zapravo pridaje veliku pažnju vršnjačkoj edukaciji, odnosno gotovo svi projekti, odnosno programi Centra za mlade bazirani su na vršnjačkoj edukaciji. Konkretno u Centru za mlade u kojim sve sferama djeluju vršnjački edukatori? Evo, negdje već smo spomenuli određene sfere, odnosno područja, ali nekako to su, dakle, pastoralni projekti, odnosno djelovanje unutar crkve, međureligijske aktivnosti, također, dakle, tu je različite, dakle, socijalne teme kao što su volontiranje, medijska pismenost. Također možemo govoriti, dakle, o prevencijama ovisnosti, razvoj demokracije u suvremenom kršćanskom svijetu, društvu i slično tome. Tako da je jako puno područja u kojima se djeluje u području vršnjačke edukacije u Centru za mlade. Na samom kraju naše emisije svakako želimo pozvati mlade da se upuste u izazov vršnjačke edukacije koja im može pomoći u savršavanju brojnih korisnih vještina kako za privatni tako i za profesionalni život. Vidjeli smo kroz naš razgovor sa Antonijem da postoje različite mogućnosti za mlade kako bi pronašli svoje mjesto, uljepšali svoju mladost, a nekako i razvijali svoja znanja i vještine. Dragi Antoniju, hvala ti na spremnosti da naše slušatelje obogatiš i kroz ovu emisiju. Hvala vama na pozivu i zaista mi je zadovoljstvo da sam imao priliku razgovarati o ovoj temi koja, dakako, važna je za društvo, ali meni osobno jako zanimljiva i negdje, evo, vjerujem i nadam se da ćemo u budućnosti još dosta govoriti o njoj. Dragi slušatelji, vama također hvala što ste bili danas s nama. Do sljedeće emisije srdačno vas pozdravljamo iz studija Radija Marije. Ne zaboravite da vam samo radost može sačuvati mladost. Hvaljen Isus i Marijo. Radost mladosti. Radost mladosti. Emisija Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II.